čitaonice Bogdana Ogrizovića. Hvala vam svima što ste morali odmah s posla doći na predstavljanje knjige Ratno dokumentiranje i pravni status žrtve u izdanju Dokumente. Ja pozdravljam naše drage predstavljače, naravno zahvaljujem gospodinu Rogineku u ime Dokumente s kojim smo evo dogovorili ovo događanje i evo gospodin Roginek, molim vas da vi počnete. Hvala još jednom u ime Dokumente svima što ste došli. Mislim da treba, čujete, nećete? Evo kažu da se čuje dobro. Dakle, hvala vam svima još jednom što ste došli. Pozdravljam svime Dokumente, organizacije koja evo već petu ili šestu godinu aktivno radi na aktivnostima koje potiču procese osobne i društvenog suočavanja s prošlošću, intenzivirajući javni dijalog i javne debate o našoj nedavnoj prošlosti. Upravo iz tog razloga mi smo još 2006. organizirali jedan okrugli stol koji se bavio tematikom dokumentiranja zbivanja u Domovinskom ratu, koji je okupio brojne znanstvenike, sociologe, pravnike, povjesničare, filozofe, aktiviste za ljudska prava, novinare i sl. Koji su zapravo razgovarali o načinu i važnosti dokumentiranja činjenica o svim stradalima u oružanim sukobima. Jedan od zaključaka tog okruglog stola je bio da se moramo naći ponovno. Nažalost, trebalo je 4 godine da organiziramo sljedeću javnu raspravu. U međuvremenu je napravljeno puno toga. Memorijalni centar Domovinskog rata je započeo sa projektom dokumentiranja činjenica o stradalima u Domovinskom ratu. Dokumenta je početkom 2009. također krenulo u dodatno terenske istraživanje kako bi se dopunili već prikupljeni podaci. I tada smo, dakle, krajem 2010. organizirali još jedan okrugli stol koji je tematizirao pravni status žrtve u oružanim sukobima, dakle status branitelj, civil ili neke druge nedoumice koje ćete vjerojatno pročitati u knjizi, tipa naoružani civil i slično. Dakle, neke nedoumice koje smo uz pomoć stručnjaka željeli raspraviti i zapravo dogovoriti nekakav jedinstveni princip evidentiranja takvih žrtava. To je to, publikacija je zapravo rezultat ta dva okrugla stola, to su transkripti i okrugla stola iz 2006. i 2010. godine, uključuje i zaključke i preporuke sa ovog okrugla stola i vjerujemo da će zapravo biti dodatni poticaj procesima i aktivnostima prikupljenja činjenice i podataka o svim žrtvama ratova na području bivše Jugoslavije. Eto, toliko za uvod. Ja bih zapravo riječ dao profesoru Žunecu sa Filozofskog fakulteta, Odsjek za sociologiju, da, inače jednog od sudionika prvog okrugla stola 2006. godine, da nam kaže neka svoja viđenja o knjizi i zapravo ovoj tematici. Hvala. Dobar večer svima. Hvala organizatorima što su me pozvali da sudjelujem u promociji ove zbirke transkripta, odnosno dva transkripta. Transkripti su danas prilično zanimljiva roba i eto dva izlaze ili iz Dokumente. Ono što je meni ovdje zanimljivo, to je da je u onome prvom skupu u kojem sam ja sudjelovao su bile prisutne, kao što je kolega Rogine kazao, zaista svi mogući aspekti istraživanja stradalništva i žrtve u Domovinskom ratu. Dakle, i udruge proistekle iz Domovinskog rata, kako se generički zovu, i aktivističke udruge civilnog društva koje se bave rezolucijom sukoba, ljudskim pravima i slično, dakle i Dokumenta kao organizator celoga toga skupa, što je značilo da su zapravo na jednom mjestu bili okupljeni ljudi koji zastupaju različita politička stajališta, a istovremeno i različita stajališta prema događajima u Domovinskom ratu. To je bila jedna rasprava koju vredi pročitati, vidi se u njoj dosta, da je stvar bila elektrizirana pomalo u atmosferi, međutim ono što je zanimljivo to je da je zapravo
sukus svega bio interes za žrtvu, da tako velim, kod svih sudionika, bez obzira na to što su se prelamale određene političke i svjetonazorske momenti u toj raspravi, žrtva je bila zaista u centru te rasprave. Dakle, velim, bez obzira na to odakle je ko došao sa kojih pozicija je pristupao Domovinskom ratu i tim događajima u našoj neposrednoj prošlosti. Interesantno je dakle da se nekako žrtva učinila ključnom i zapravo na neki način pomirujućom za takav heterogeni skup. S druge strane, ovaj drugi transkript skupa iz 2010. Skup je bio u cijelosti posvećen pravnom statusu žrtve i okupio je stručnjake pravne iz zemalja iz regije koje su sudjelovale u dakle, sukobima od 1991. do 1999. odnosno 2000. I na taj način je dan jedan zanimljiv pregled istraživanja razvoja, dakle između ostoga i poneprije pravne znanosti i pravne zaštite žrtve, odnosno pravnog tretmana žrtve u suvremenom međunarodnom pravu, humanitarnom. To je isto tako bio jedan značajan skup na kojem nažalost nisam sudjelovao, ali sam sa interesom pročitao njegove diskusije koje su se na njemu vodile. Dakle, žrtva je bila u jednom i u drugome u središtu događanja. To je zanimljivo, zato jer se tako uvijek nije događalo. Dakle, recimo, nakon Drugog svjetskog rata žrtvama nije baš bilo dano da govore svoje ime. Nakon Drugog svjetskog rata bile su saniravane, da tako velim, materijalne, gospodarske i krupne političke štete koje su Drugim svjetskim ratom nastale i u tom pogledu su se stvari odvijale na mega razini. Kao što je recimo Poljska odgurana na zapad 100 i nešto kilometara, tako su milioni ljudi preseljavani poslije Drugog svjetskog rata, naprosto zato su se krojile nove granice kao posljedice toga rata. Dakle, žrtve su ono što smo mi za vrijeme rata imali, dakle one prognanike, izbjeglice, ljude koji su morali napustiti svoje domove, to se u Drugom svjetskom ratu događalo još i nakon rata. Pravda je bila vrlo učinkovita i stroga, međutim, žrtva nekako je bila, samo je pratila sudovanje za zločine koji su bili strašni i tako dalje u Drugom svjetskom ratu. Međutim, nije zapravo, kad se malo bolje pogleda, nije zapravo došlo do svoga vlastitoga prava, nije mogla progovoriti u svoje ime, nego je na neki način bila vrlo brzo izmanipulirana, kao što je poznato, pogotovo u bivšoj Jugoslaviji, sa ovim pretjeranim brojima žrtava. Kasnije se pokazalo da je to činjeno radi iskamčivanja većih reparacija na mirovnoj konferenciji u Parizu. Dakle, žrtve su izigrane na jedan zaista vrlo vulgaran i nizak način. Da ne govorim o tome da je jedan dobar dio naših problema u neposrednoj prošlosti, pogotovo u Hrvatskoj, proizlazio upravo iz mita o Jasenovcu i broja žrtava u Jasenovcu. Dakle, tamo su isto napuhavani ti brojevi. I ja sam vidio brojeve u tekstovima koje sam čitao, sa srpske strane pogotovo, da su ti brojevi išli preko 1,5 milijuna ljudi koji su ubijeni u Jasenovcu, što je posve pretjerano i ne odgovara nikakvoj istini, kao što su vrlo ozbiljni istraživači dokazali. Dakle, to je ono što se dogodilo sa žrtvama nakon Drugog svjetskog rata i što je iznimno opteretilo odnose i u Europi i kod nas. Upravo to da žrtve nisu zapravo bile na neki način honorirane kao takve, nego su bile žrtvovane obično za neku višu svrhu. Ili za veće reparacije, ili za nekakve političke ustupke, ili u svom slučaju za nekakve svrhe koje su iznad samih tih žrtve. One same kao takve, kao oni koji su stradali, koji su nepravedno ubijeni, bez ikakvog zapravo razloga koji bi u njima ležao, no i nisu naprosto došli više do izražaja. Mi sa Domovinskim ratom imamo jedan sasvim drugi ishod i sad je žrtva zaista nekako u središtu interesa, bez obzira koliko je taj rat i na nekim drugim planovima isto tako ostao silno interesantan i do dana današnjega i pogoni jedan dobar dio i političkog događanja, Splitska riva, Crni petak, 15.4. ove godine, dakle presuda Gotovini i tako dalje.
Dakle, vrlo često se sam rat ponovno pojavljuje u svim svojim manifestacijama, ali čini se da je žrtva zaista preuzela ovaj puta posljedice rata i da traži vapi, da tako velim, za pravdu. I to je ono što se vidi u ovome zborniku, da je žrtva u središtu interesa, da se za nju progovara, da se traži da ona bude imenovana, da bude prepoznata, da na način na koji se zapravo tek sada posljednjih, recimo tako, deseta godina i neke stvari u svjetskim razmjerima glede Drugog svjetskog rata rješavaju, dakle da se imena žrtava pojedinačno znaju, kao što je recimo Muzej Holokausta u Americi u kojem konačno postoje imena, tako isto i u Jasenovcu postoje imena. Dakle, nisu sad samo veliki brojevi, nije to mega razina političkih promjena koje se vide na velikim kartama, nego zaista ono neposredno ljudsko, obiteljsko, pojedinačno, osobno, individualno, koje je žrtvovano, koje je uništeno, koje je stradalo, dolazi do svoga etiđa. To mislim da je silno važno, da je to jedna promjena u mentalitetu koja je bitna, da je to nešto što zapravo na dugu stazu znači da će se i rat kao način rješavanja političkih konflikata morati početi napuštati, upravo zato jer ljudi u svom, recimo tako, civilizacijskom razvoju više ne pristaju na žrtvu. Žrtva postaje tako strašna i neprihvatljiva da se čini da sve ono što može žrtvu proizvesti naprosto više sve teže i teže prolazi. To mislim da je odličan rezultat. I u tom smislu je i ovakva knjiga, ovakve diskusije koje upravo o tome govore, konačno je cijeli rad dokumenta i drugih institucija i udruga, silno važan upravo u tom usredištenju interesa na žrtvu. Oprosti. Čini se, i s njime bi samo još jednu stvar bih dodao, da budući da čovjek ipak na neki način živi u jeziku koji daje smisao njegovome svijetu i da zapravo konstruira svijet preko jezika, interesantno je vidjeti na koji način se i pojam žrtve transformirao kroz povijest. Prva uporaba žrtve u svim jezicima, dakle i u engleskom, i u francuskom, i u njemačkom, i victim, i victim, i offer, i tako dalje, su uvijek bile zapravo sakralna uporaba je bila na prvom mjestu. Dakle, žrtvovanje Bogu nečega, životinje, stvari, čovjeka u nekim religijama, da bi se ostvarila neka korist, da bi se božanstvo umirilo, da bi se učinilo naklonim nama, i tako dalje. Dakle, jedan pokušaj da se žrtvovanjem nečega postigne neka viša korist. To je sakralno značenje negdje oko 16. 17. stoljeća počelo dobivati određena sekularna značenja u kojima se to počelo odnositi na ljude koji, recimo, žrtvuju sebe radi nečega višeg. Ne tako da se ubiju, ne tako da budu na oltaru prineseni kao žrtva, nego se svoj život uređuju tako da od nekih stvari odustaju da bi postigli neku viši cilj. Treće značenje koje je također sekularno i koje se tek u najnovije doba pojavljuje, to je netko tko je stradao nepravedno i u patnji. Dakle, netko ko nije zaslužio uopće da strada. I sad je, kad malo to bolje pogledate, onda imate interesantan taj razvoj značenja od ovoga sakralnoga koji, dakle, uključuje ovu metafizičku razinu. Vrlo često ima ritualno značenje. Preko ovih prvog sakralnog, ovoga sekularnog tumačenja u kojem je to zapravo ustupak za neku višu korist, pri čemu možemo razumjeti da se ove žrtve u modernom ratu uvijek mogu smatrati kao žrtve, recimo, za, ne znam, za nezavisnost, za slobodu, za ostvarenje nekih političkih ideala, za ostvarenje revolucije itd. Pa nije nam teško dati živote svoje ili njihove da se ta svrha postigne, ali to je taj drugi smisao. I treći je naprosto stradavanje u kojem čovjek gubi sve što ima i život i sve ostalo, iako za to nije uopće ni na koji način to skrivio. Ovaj treći moment izgleda da je počeo prevladavati. Ovaj drugi se počeo gubiti na neki način, jer izgleda da jezik pokazuje taj promjenu osjećaja.
osjećaja u kojem zapravo ljudi više čak nisu spremni niti sebe, pa čak niti druge žrtvovati baš onako do kraja za neke više svoje. Nego žrtva postaje ona koja je, eto, koja je sama stradala i ona je za apsolutnu osudu to što se njoj dogodilo. Dakle, nema opravdanja za žrtvu. To razvoj jezika pokazuje. I to mi se čini da je silno važno da paralelno, dakle, na mnogim područjima, dakle, i na istraživačkoj djelatnosti, ali i u ovome što možemo prepoznati kao recimo razvoj senzibiliteta nekog i kao razvoj neke osjećajnosti spram žrtve, toga se razvijaju paralelni procesi. Dakle, oni idu paralelno i na neki način pokazuju da se civilizacijsko odrastanje ide u smjeru eliminacije nasilja u političkim odnosima. To mi se čini silno važnim i zato ova knjiga, ovaj koju večeras sve to promoviramo, ima jedno značajno mjesto u tim procesima. Dobar dan. Jel se čuje dobro? Hvala lijepa. Ohrabrujuće je čuti pogled profesora Žuneca koji vidi stanoviti napredak, povijesni napredak kad je riječ o žrtvi, ali moj dojam da je taj napredak prespor, a i svih nas, ja pretpostavljam. Ja ću govoriti iz svoje osobne profesionalne novinarske perspektive u kojoj mi se najvažnijim pojmom kad se novinar susretne sa žrtvom, naravno nakon činjenica, javlja pojam empatije, suosjećanja, razumijevanja i pokušaja da se publici i čitateljstvu objasni što se dogodilo i, ako se to može, kako se osjeća osoba koja se to dogodilo. No, prije nego što, recimo, sjednem pisati i tako dalje, mi možemo vidjeti, mi moramo najprije odrediti ko je žrtva. Ko je žrtva? Ako danas, recimo, odemo u susjedstvo, vjerojatno ćemo čuti od mnogih ljudi da je Slobodan Milošević velika žrtva Haškog suda. Mnogi od nas mislimo da su generali koji su sad osuđeni u Hagu žrtve Haškog suda. Dakle, u našim medijima može se vidjeti da ta stanovita neizrečena tipologija, neusuglašena tipologija žrtve na neki način određuje stavove prema onome tko se smatra žrtvom. Ja mogu, naravno, govoriti samo o vlastnom iskustvu i spreman sam priznati da žrtva samo je koji je ubijen, onaj koji je ranjen, koji je bio u logoru, ovdje, ako sam dobro vidio, Zoran Šangu koji bi o tome mnogo govoriti. Dakle, žrtva u onom trećem smislu koji je spomenuo profesor Žurec. Ako se složimo da su dakle žrtve ljudi koji su ubijeni, koji su nestali, njihovi članovi obitelji i tako dalje, i tu se mogu napraviti dodatne tipologije. Pa reći, recimo, da postoje manjinske žrtve, da postoje većinske žrtve, pa da budemo konkretni, većinske bi žrtve bile Hrvati u Hrvatskoj, manjinske bi žrtve bile Srbi u Hrvatskoj, u Bosni je to naročito komplicirano, na primjer muslimani u Republici Srpskoj, a Lašanska dolina je po mom sudu najkompliciraniji primjer multipliciranja manjinskih žrtvi u većinskima. Pa onda imate situaciju jedne male hrvatske enklave u bošnjačkoj većini, pa u toj maloj enklavi imate male bošnjačke enklave i tako sve do razine obitelji. Pa se tu događalo da su žrtve bile zločinci, zločinci su bile žrtve i to je tako komplicirano da je uistinu teško to razmrsiti. Iz mog novinarskog iskustva najpotresniji su primjeri manjinskih žrtava. Ne samo zato zbog toga što se njima dogodilo, što im se dogodilo. I jednim i drugim i svim žrtvama se dogodilo da im je neko ubijen, da su pretrpjeli strašnu traumu, nepravednu, kako kaže profesor Žunec i tako dalje. Ali moj je dojam da manjinske žrtve u svim ovim našim društvima doživljavaju višestruku poslijeratnu reviktimizaciju, kako ovdje u knjizi lijepo objašnja profesorica Ksenija Turković. Naime, njihova je žrtva nepriznata, često i sudski nepriznata, pa onda imamo taj poznati problem plaćanja sudskih troškova
za izgubljene procese protiv države koje su žrtve izgubile, a da se ne samo da se zna, nego da je dokazano da je ubijen član obitelji i tako dalje. Mene su takvi slučajevi osobno najviše intrigirali zato što su najpotresniji i spomenuću samo nekoliko imena za koje već veliki dio javnosti zna, a njihovi slučajevi još nisu ni izbliza rješeni. Dakle, možda najpoznatiji je Vjera Solar u Sisku koji je ubijena kćer sa 19 godina, pa se godinama govorilo da je ubio njen momak, pa da je on bio udbaš, pa da je pobjegao u Srbiju, odnosno u Bosnu, da tamo ratuje za Republiku Srpsku ili što ja znam, čak da je i točno. Drugi je primjer Petar Miletić u Novskoj, kojemu je u kući, odnosno ne, koji je bio žrtva zločina u kojem je ubijena njegova supruga i kćer pred očima i susjeda i on sam je trebao biti ubijen pa je preživio. Danas živi sam u istoj toj kući bez ikakve pomoći, a nedavno su na sudu optuženici oslobođeni nakon skoro 20 godina. Još jedan primjer, pisar Kalović iz Osijeka koji je 1991. ubijen suprug. Oprostite, ispričavam se, Marija, oprostite, kazao sam pogrešno ime. Marija Lovrić, dakle, ta gospođa je uvjerena da njezin sin, da njezin hendikepirani sin ne može dobiti posao, premda je završio pravni fakultet, samo zato što je ona supruga ubijenoga u Osijeku. I sad vi nju razumijete, jer nikad nije od koga nije dobila nikakvu zadovoljstvo, osim što je Karivac sad osuđen godinu dana na kaznu zatvora. Eto, to su moja ukratko iskustva i samo ću još citirati iz ove zanimljive knjige izjavu gospođe Ksenije Turković koja je dakle govorila o problemu reviktimizacije i prava na naknadu štete i prava na različite oblike pomoći žrtvama, rekavši da to ni zdaleka nije riješeno i sada citira svoje iskustvo kad bila u skupini za pisanje zakona o odšteti. I kaže ovako, tada sam se prvi put susrela sa državnim službenicima koji sjede u radnoj skupini i štite državni budžet do krajnjih granica. Drugim rječima, ljudi koji bi bili dužni da napišu zakon i da odvoje novac za žrtve, štite državni budžet do krajnjih granica. Što se mene tiče, to je u tome i bit problema. U tome, kad se to dogodi, država iznevjerava smisao vlastitog postojanja. Hvala lijepo. Za kraj Slavena Rašković, istraživač na projektu ljudskih publicija u dokumenti. Dobar dan svima. Pa ja ću ovdje govoriti, tj. Poznan sam da govorim kao neko ko se svakodnevno susreće s problematikom dokumentiranja stvari koje su događale u ovom posljednjem ratu. Isto tako sam ovdje kao jedan vrlo pažljivi čitatelj prvog skupa koji transkript možemo naći na ovoj knjizi i kao sudionik drugog skupa na kojem sam sudjelovao u raspravama koje se održavale. Ja bih htio napomenuti par stvari. Dakle, dokumenta je krenula u projekt dokumentiranja ljudskih gubitaka prvenstveno iz razloga što prolaskom vremena uspješan rad na dokumentiranju ljudskih gubitaka u smislu osobne identifikacije postaje sve manje i manje moguće. To je na neki način ključna razlika u biti demografskih istraživanja ljudskih gubitaka i ljudskih gubitaka koji za cilj bi trebali imati poimenični popis svih žrtava rata, što mi pokušavamo napraviti. To proizlazi iz činjenice da prolaskom vremena nailazimo na situaciju da na terenu gdje se ovako, s obzirom da se ovako istraživanje mora raditi terenski, na terenu pronalazimo sve manje i manje relevantnih sugovornika. I to je ključni problem jednog ovakvog istraživanja. Zbog tog dokumenta prije malo više od 2 godine krenula u vrlo obiman i težak projekt ljudskih gubitaka, na kojem ja radim već 2 godine i dakle imam razne iskustva. Kad smo krenuli u projekt, nekako je bila
svima nama, mislim, ideja u glavi i to su nas upozoravali drugi, da će ključni problem u našem istraživanju biti to što će ljudi koji mi dolazimo i od kojih tražimo podatke o poginulim nestalim članovima njihovih obitelji, da će nam oni odbiti dati te podatke iz razloga da su ti podaci previše puta dani da, ili nekih drugih razloga, u smislu da neće htjeti o tom govoriti. Mi smo do sad, dakle, dvije godine razgovarali s preko 2000 obitelji i, dakle, poznanika i prijatelja poginulih i nestalih osoba i od 2000 i nešto, samo mislim da je broj ispod 10, sad nećemo točno govoriti broj da vas ne bih lagao, ali mislim da je bilo ispod 10, dakle, obitelji koji su odbili dati te podatke. Tako da, mislim da to pokazuje koliko je jedan ovakav projekt važan i bitan. Ono što bih svakako htio naglasiti je da ovaj, organizacija ovog drugog okruglog stola je proizišla iz nekih ključnih problema na koje smo mi naišli tijekom tog svog rada, gdje su, dakle, gdje ponekad teško na neki način opredijeliti se između, to je postaviti se prema nekim slučajima koji su vrlo problematični u pravnom smislu. Dakle, i upravo je to, ta rasprava zauzimala najveći dio prostora, rasprava civil, vojnik ili rasprava direktna, indirektna žrtva, to su trebali biti, dakle, ključni problemi u kojima se trebalo raspraviti na drugom okruglom stolu. Rasprava civil, vojnik je po mom sudu tu dosta dobro određena, dok smo raspravu direktna, indirektna žrtva na kraju nismo uspjeli baš jako kvalitetno odraditi. Ono što meni čini je svakako, na tragu onog što je profesor Žunec rekao, ova prva rasprava na prvom okruglom stolu će svakako biti široj javnosti vjerojatno zanimljivija za čitanje, jer je tu stvarno, u tu raspravu su bili uključeni svi, ono manje više svi bitni akteri u smislu bavljenja Domovinskim ratom u to vrijeme, a dok je druga, dakle, drugi transkript će možda biti više zanimljiv ljudima koji se svakodnevno bave tim pitanjem. Ono što bi ja svakako isto htio naglasiti, nadovezujući se pritom možda na gospodina Pavelića, je da, mislim, mogao bi se složiti da su možda manjinske žrtve u smislu ponovne, to jest retraumatizacije, na neki način najtraumatičnije priče. Međutim, ono što smo mi na terenu svakako otkrili je da, što je mene osobno iznenadilo, koliko postoji slučajeva većinskih žrtava u Hrvatskoj za koje hrvatsko društvo uopće ne zna i koje se nigdje ne spominje. To na neki način proizlazi iz činjenice da valjda kroz mediji većinom kreiraju nekakve slučajeve na koje se stalno pozivaju i koje stalno spominju, koji su već stekli nekakvo simbolično značenje u hrvatskom društvu, hrvatske patnje, hrvatskog ne znam nije čega, dok druge priče poput recimo nikad neću zaboraviti selo Kostić pored Kostajnice, gdje je, dakle, cijelo selo, to je malo selo, ali cijelo selo u jednom danu zbrisano sa lica zemlje. I svi ljudi koji su tamo zatečeni su ubijeni. Ja dosta se tim bavim i pročitao sam hrpu tekstova, nigdje nisam vidio spomen Kostovića od hrvatskog novinara. Svi ljudi koji su poginuli u Kostićima su bili Hrvati. Tako da, moram priznati da je to mene iznenadilo, ali i teško mi je još uvijek pronuknuti u bit razloga zašto je to tako, vjerojatno, kažem, pokušao su neki slučaj poput Škabrnje i, ne znam, Ovčare, koji primaju stvarno simbolično značenje u hrvatskom društvu i vrlo se lako na njih pozvati. A smatram da bi trebalo to promijeniti, ali pored tih žrtava postoje još puno i hrvatskih i manjinskih, u ovom slučaju srpskih žrtava za koje niko ne zna. Još malo o našem istraživanju. Dakle, istraživanju, mi smo, ključni problem je taj što stvarno teško pronalazimo posebno u područjima gdje su prije živjeli Srbi adekvatne sugovornike, to je razvane sugovornike koji bi nam mogli dati konkretne informacije o poginulim i nestalima, zato što su ljudi, dakle, nakon ovoga iz nekih područja potpuno odselili, imamo potpuno prazna sela gdje živi po par ljudi koji ili ne žele razgovarati ili, mislim, nisu dobro poznavali te osobe koje su poginule i nestale. Drugi problem naš kao nevladine organizacije koja je, dakle, stvarno u fokusu interesa žrtva je što mi, dakle, pristupamo obiteljima na neki način, mislim, nama je stvarno cilj dobiti informacije, ali ne
po bilo koju cijenu. Dakle, nikad ne želimo doći kod ljudi ponovno ih traumatizirati ili ne znam šta i onda otići sa informacijama o njihovim poginulim članovima obitelji, a oni ostanu opet u toj patnji i ovaj, ponovnim tim sjećanjima probuđeni. Tako da, to je možda ključni problem ovaj, tog rada i mi kao istraživači na terenu stvarno smo ovaj, puno radili na tome da nikad ne ostavljamo u tom. Nekad dođemo kod obitelji i provedemo maltene cijeli dan s njima da bi saznali informacije. Kod nekih drugih obitelji koji su na neki način proradili svoju traumu je moguće to odraditi za pola sata, dobiti informacije i otići doma jer su oni na neki način to sa sobom vraćali. Tako da, i s druge strane postoji velika mogućnost sekundarne traumatizacije kod ljudi koji se bave tim poslom, jer svakodnevno, dakle, svakodnevno pričanje o velikim traumama koje su neki ljudi proživjeli nije baš uvijek najlakše. I još bih samo htio naglasiti na kraju da meni se čini da je ova dva transkripta da su dobri primjeri ono na čemu treba raditi, a to je dakle suradnja svih uključenih aktera koji se bave s ovim. Jer ne možemo, mislim, barem ja tako gledam na to, ja nikako ne mogu Memorijalni centar Domovinskog rata gledati kao konkurenciju nama u smislu da sad mi pravimo nekakav popis poimenični koji će na kraju trebati zaživjeti kao jedina čista istina. To nikako ne može biti tako. Jer to bi samo trebali promatrati kao jednu referencu više čijom i onda međusobnim usporedbama možemo doći do nekog dakle, konačnog odgovora ili barem se njemu približiti i postaviti nekakve činjenične temelje za daljnje bavljenje dakle, temom rata i nadogradnje na tu temu. Prvo samo da u jednoj rečenici završimo. Publikaciju smo zapravo izdali u uvjerenju da će ona biti, ona znači dati značajan doprinos aktivnostima prikupljanja građe i utvrđivanju činjenica o stradalima u Domovinskom ratu i da će potaknuti dodatnu javnu raspravu s ciljem jačanja kapaciteta i vidljivosti organizacije institucija koje se bave tim pitanjem. Pa u skladu s tim, evo, otvaram raspravu ukoliko ima zainteresiranih. Vjerujem da će kolege vrlo rado odgovoriti na pitanje ili prokomentirati nešto izrečeno. Inače, knjige se nalaze tu kod kolege, pa slobodno uzmite koliko vam treba. Besplatne su, samo vas molimo da se zapišete, ostavite koliko.